Nastavljeni su pregovori sindikata javnih službi i vlade oko povećanja osnovice plaće. Vlada je spremna povećati osnovicu za 3%. Sindikati s tim nisu bili zadovoljni prije današnjeg kruga pregovora. U studiju 4 pozdravljam Željka Stipića, sindikalistu koji upravo dolazi s pregovora. U 15 sati 5 minuta bili ste još za pregovaračkim stolom u ministarstvu. Dakle, zanima nas jeste li pristali na ovih 3% i kako dalje pregovori nastavljaju? Pa dobar dan. Pa sindikati javnih službi sigurno neće pristati na ovu ponižavajuću ponudu od 3% povećanja osnovice u idućoj godini iz više razloga, a najvažniji je razlog taj što bi se, kada bi se prihvatila dakle ta osnovica, onda bismo mi i u 2019. godini nastavili zaostajati za plaćama u privredi, zapravo za plaćama zaposlenih u ovoj zemlji. Naime, vidimo za koliko? Za 18%? Pa dakle ono što se ne osporava, dakle kao nekakav izračun u ovom trenutku za pregovaračkim stolom, to je tih 18,9%. Ako bi se, danas smo čuli na sastanku, ako bi se dakle ostalo pri ovoj osnovici od povećanja osnovice od 3%, onda bi to u 2019. iznosilo negdje već 22%. Kad znamo da se u privredi zbog nestanka radnika manje više plaće povećavaju, i to je dobro i to je naravno za svaku pohvalu, to sam rekao i na današnjem sastanku, nisu ni ti poduzetnici, nisu ni oni dizali plaće dok su mogli drugačije. Sad kad im radnici odlaze u Austriju, Njemačku pa i dalje, onda sad odjednom ima novca za povećanje plaća. Tako, nažalost, bit će i u državi. Dokle god, dakle, budu učitelji, dokle god bude dovoljno učitelja da naše škole rade, dokle god bude dovoljno liječnika, da naše bolnice kako tako rade, u centrima socijalne skrbi, socijalnih rada i tako dalje, sigurno, dakle, ova vlada neće učiniti ništa značajnije po pitanju povećanja naših plaća. Nastavljate li pregovore, idete li u druge sindikalne mogućnosti, dakle prosvjede? Pa, dakle, pregovori moraju nekako završiti. Ja nekako želim vjerovati da je ovaj današnji sastanak bio posljednji sastanak te vrste, između ostalog iz toga što dolazi donošenje samog državnog proračuna. Prema tome, mislim, najavljuje se dakle da će to već biti dakle u prvoj polovici 11. mjeseca, da ćemo mi već imati definiran proračun. Prema tome, i na sindikatima je da ako žele nešto napraviti, a u ovom trenutku jedino što sindikatima preostaje, to je jedan snažan pritisak. Jer argumenti, dakle, očito ne vrijede. Znači, a kad ne vrijedi, dakle, argumenti, onda znamo, dakle, da jedino pritisak je taj koji može otvoriti vrata koja su možda u ovom trenutku zaključana, a možda ih se snažnim pritiskom ipak može otključati. Dakle, ne otklanjate mogućnost prosvjeda u školama? Pa ne treba nikad otkloniti tu mogućnost. Ja bi nekako volio da sindikati poučeni svim prijašnjim iskustvima budu možda i malo maštovitiji kada je u pitanju osmišljavanje dakle samih sindikalnih akcija, jer nažalost pokazalo se u nekim prijašnjim primjerima da sve teže je vlast pritisnuti onim klasičnim oblicima pritiska kao što je prosvjed ili možda štrajk. Mnogi su rekli da je 3% više nego 0% povećanje. To zvuči kao crni humor, ali tako je. Pa ja ne bih, dakle, ja sam i na pregovorima usporedio ovu situaciju sa kuhanjem jastoga. Znamo, dakle, da se jastoga priprema na način da se on još živ, dakle, stavlja u vodu, neki ga stave u kipuću vodu, a neki ga stave u vodu koja se pomalo podgrijava. On, nažalost, uvijek završi na isti način. Tako i ovdje nama će se u pravom smislu promjena politike vlade, kada su u pitanju plaće zaposlenika u javnim službama, dogoditi tek onda kada vlada bude prisiljena. Ovako mi svjedočimo jednom mrcvarenju i svi smo mi, čak i ovim pregovorima, ali i svi zaposlenici u javnim službama na neki način u poziciji tog jastoga koga se eto tako prigrijava se voda i ne dopusti mu se da postane delicija. Za kraj, kako komentirate prvo čitanje Zakona o obrazovanju? Teško mi je dakle to reći. Dakle, svakako, dakle, što se tiče promjena u obrazovanju, one su, dakle, tu je u pitanju više, dakle, tih propisa. Od nakladništva do dualnoga obrazovanja. Dakle, ono što, dakle, kao nekakvu opću zamjerku, dakle, tim predloženim, dakle, promjenama, evo, sad ću se samo skoncentrirati, odnosno pokušat ću vam nešto reći za ovaj zakon o udžbenicima. Ja tu, dakle, sigurno vidim
dakle, neke promjene, to je očito, međutim, to ne mislim da su to suštinske promjene. Za mene bi suštinske promjene kao učitelja bile to da mi dobijemo kvalitetniji udžbenik, da dobijemo kvalitetan udžbenik. Priča da li će zapravo on biti težak ovoliko i onoliko, pa to su, znate, već u mnogim zemljama riješili, čak i u Hrvatskoj su to u mnogim školama riješili tako da se udžbenici uopće i ne nose doma, nego ostaju u školi. Dakle, to su problemi, ali ono što je ključno, to je da je velik broj udžbenika u našim školama, sad postojećih udžbenika, zapravo nisu kvalitetni udžbenici. To nisu udžbenici koji nisu od pomoći ni učiteljima, a još manje učenicima. I onda se postavlja pitanje, trebaju li nama takvi udžbenici? Ja mislim da nam ne trebaju. Ja bih volio da dobijemo zakon koji će to promijeniti, a ne dakle koji će dolaziti do toga da li on treba koštati, dakle, 10 kuna više ili 10 kuna manje, da li treba biti težak toliko grama više ili toliko grama manje. To nije suština problema. Nažalost, dakle, ono što vidim što se predlaže, dakle, kroz ove zakonske promjene, to su po meni ipak, dakle, rješavaju se efemerna pitanja, a od onog suštinskog se bježi. A suštinsko, ako mogu još samo to reći, je to da mi recimo imamo udžbenike sa evidentnim pogreškama koji nam se zapravo tiskaju sve novim i novim izdanjima a pogreške ostaju i nitko uopće ne reagira. Nisam siguran da će ovaj zakon o udžbenicima to promijeniti. Gospodine Stipić, hvala evo na ovom brzom gostovanju, gostovanju u Studiju 4. Evo, donijeli ste informacije vezane za pregovore sindikata i vlade oko plaća, osnovica, ostaje dakle ista meta, isto ostojanje. Za sad je tako. Hvala lijepo. Molim.